slajdu koji nam govori što se dogodilo sa porastom cijene plina za kućanstvo u glavnim gradovima europskih država. Vidimo primjer gdje imamo 383% porast cijene plina, to je Bukurešta primjer, nakon toga slijede drugi. Hrvatska je dolje u samom dnu. Hrvatska i Mađarska nisu zabilježile rast cijena plina za kućanstva od ljeta do kraja siječnja. Prosječna cijena plina za kućanstva s PDV-om EU je 120 eura megavat sat, 2,8 puta veća nego u Hrvatskoj.